Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. I veliki pozdrav drugari, dobrodošli još jedan video na mom kanalu. U današnjem videu, kao što vidite, pokazat ću kako da napravite online anketu. Link će biti dole u deskripciji videa. Kliknut ćete na njega i otići ćete na sajt koji se zove Stravpol. Ja mislim da se tako čita. Veoma je jednostavan za korištenje i sad ću vam pokazati kako da napravite. Ovdje gdje piše, ovdje kao naslov, tu pišete pitanje, znači kojeg heroja da uzmem i upitnik stavite i sad ovdje stavite na primjer ponuđene konj, onda u drugo stavite, ne znam, lisica, ovdje u treće stavite jež i ovdje stavite, naravno ako hoćete samo možete dva, jedan ne možete, ali dvojicu možete. Ako nećete trećeg, obrišite ga i idete ovdje, ovako stavite, čekinujete, ja mislim ja uvijek to čekinujem, tako da, eto, i idete ovdje kreate pal. I imate sad ovdje, znači ovako jedan prozor i tu kliknete na taj link i onda će vas odvesti na ovaj sajt isto. I ovdje piše kojeg heroja da uzmem i sad vi možete ovdje da glasate, date ovaj link, podelite drugarima ili kome već. I ovdje idete ovako, tu stavite kojeg vi hoćete, možete i obu dvojicu, nemam pojma. Evo ja ću za konja i idemo vot. I kada votujete izaći vam ovako, konj je znači pobedio, njega ćemo izabrati i to je to. Ja se nadam da sam pomogao. Ako vam se svidio video, ostavite like, share, subscribe. Mi se vidimo u sljedećem i pozdrav. Ćao.